31. maj. Dobit služenja Bogu. Biće mu sluge, da vide što znači služiti meni, a što zemaljskim kraljevstvima. Druga ljetopisa 12:8. Služiti Bogu se u potpunosti razlikuje od služiti bilo kome drugom. Bog je izuzetno ljubomoran da to shvatimo i da uživamo u tome. Na primjer, zapovijeda nam: služite Jahvi u veselju, Psalam 102. Postoji razlog za to veselje. Daje se u Djelima 17:25. Boga ne poslužuju ljudske ruke, kao da bi trebao nešto on koji svima daje životni dah i sve ostalo. Radosno mu služimo jer ne nosimo teret da zadovoljimo njegove potrebe. On nema potreba i stoga služenje njemu to ne podrazumijeva. Umjesto toga radujemo se tome što on zadovoljava naše potrebe. Služiti Bogu uvijek podrazumijeva dobivanje njegove milosti da učinimo ono što trebamo učiniti. Da bismo pokazali koliko je Bog ljubomoran da to shvatimo i likujemo u tome, imamo priču u drugoj ljetopisa 12. Roboam, Solomonov sin, koji je vladao južnim kraljevstvom nakon pobune 10 plemena, odlučio se na to da ne služi Jahvi nego drugim bogovima i drugim kraljevstvima. Kao kaznu, Bog na Roboama šalje egipatskog kralja Šišaka sa 1200 bojnih kola i 60.000 konjanika. Druga ljetopisa 12 od 2 do 3. Bog u svojoj milosti šalje Roboamu proroka Šemaju s ovom porukom: ovako veli Jahve, vi ste ostavili mene, pa i ja ostavljam vas u ruke Šišaku. Druga ljetopisa 12:5. Sretan ishod ove poruke je bio taj da su se Roboam i njegovi knezovi ponizili u pokajanju i rekli: pravedan je Jahve. Druga ljetopisa 12:6. Kada je Gospod vidio da su se ponizili, rekao je: ponizili su se, neću ih uništiti, nego ću im uskoro dati spasenje, te se moja srdžba neće oboriti na Jerusalem preko Šišaka. Druga ljetopisa 12:7. Ali im izriče disciplinsku mjeru riječima: biće mu sluge, da vide što znači služiti meni, a što zemaljskim kraljevstvima. Druga ljetopisa 12:8. Stvar je jasna. Služiti neprijatelju i služiti Bogu su dvije vrlo različite stvari. Kako? Služiti Bogu znači primanje, blagoslov, radost i dobrobit. Služiti Šišaku je iscrpljujuće, tegobno i žalosno. Bog daje, Šišak uzima. Zbog toga želim naglasiti da bogoslužje nedeljom ujutro i bogoslužje svakodnevne poslušnosti u svojoj biti nisu tegobna davanja Bogu, već radosno primanje od njega. Ovo je istinska služba koju Bog zahtijeva. U svemu što radite, vjerujte mi kao davatelju.